Dobro vam jutro, lijepi pozdrav i hvala vam što ste ovako u ranije jutro došli. Evo nas tu na križanju Gubčeve zvijezde i prostora gdje se Mlinarska spušta prema gradu i gdje svjedočimo kako je građanima i okolnim stanarima mjesecima već otežan i zagorčan život. Svjedočimo radovima koji su nekako se razvukli u nedogled, a manje više imam osjećaj i doživlja nereda i kaosa, odnosno ne vidimo da se nešto posebno radi. Znači, aktualna gradska vlast i ovdje na ovom primjeru pokazuje da jednostavno nije dorasla ulozi da budu na čelu grada, da nisu dorasli tomu da vode ovaj grad, nego su ga pretvorili u grad kojim nekako dominira kaos i nered. Što god su započeli, započeli su loše i kao što vidimo, beskonačno dugo traje i ne vidi se završetak. Ono što je posebno za istaknuti da je i sam gradonačelnik Tomašević ovih dana priznao da ne zna raditi svoj posao, da ne zna upravljati gradom, da ne zna upravljati komunalnim poduzećima koje je doveo ove tri godine potpuni kaos, nered i dezorganizaciju, te je pokrenuo postupak javne nabave. Zamislite, u kojem želi sklopiti ugovor sa konzultantskim kućama koje će savjetovati njega i upravu Zagrebačkog holdinga o tome kako upravljati gradom i Zagrebačkim holdingom. Doslovno stoji kako upravljati, odnosno održavati zelene površine, znači kako kositi travu, kako održavati ceste i njima upravljati, kako gospodariti otpadom. Znači, nakon više od tri godine na čelu grada, Tomašević priznaje i kažem, ja ne znam raditi ovaj posao, potrebni su nam oni koji će me naučiti kako da obavljam svoj svakodnevni posao. Zamislite posao za koji prima veliku plaću, koja prelazi negdje u bruto iznosu preko 5000 eura. Članovi uprave holdinga također primaju plaću koja iznosi negdje oko 5500 eura. I uz tako velike iznose koje im Zagrepčani svaki mjesec plaćaju, Tomašević veli, a sad ćemo dati i 5 miliona eura nekomu ko će nas učiti svome poslu. Mislim da nije vrijeme da Tomašević počne učiti posao gradonačelnika, nego je vrijeme da on ode s tog mjesta, da ima iti malo etike i poštenja, učinio bi to već davno, u najmanju ruku već danas. No, to od njega ne možemo očekivati, nego očekujemo da će ga građani grada Zagreba s tog mjesta maknuti za nepunih 10 mjeseci. Ono što također želim naglasiti, da je šokantno i tekako besramno da u biti kupujući novcem Zagrepčana ono znanje koje nema, Tomašević u stvari želi nekako spasiti svoju političku kožu. Jer ako bi naučio od konzultanata raditi posao, onda bi on možda dobio i sljedeće izbore. Prema tome, još jednom poruka Tomaševiću, neetično je, nemoralno i nedostojno uloge gradonačelnika da zagrebačkim novcem pokušava spašavati svoju političku kožu. Evo, toliko. Ovdje smo samo na jednoj lokaciji koja svjedoči tom neredu, a ovakvih lokacija znate da je trenutno bezbroj u gradu Zagrebu. Ako imate nekih pitanja, pa ono koliko ja znam, ovdje se izvode radovi već više od 6 mjeseci. To je gore od početka Mlinarske pa sve ovdje do Gubčeve zvijezde. I čitali smo najave već nekoliko puta da će se radovi završiti. Zadnja najava je bila da će biti gotovi do početka školske godine. Znamo da je u ovoj ulici su i dvije, jedna srednja medicinska škola i da je tu također osnovna škola Ksavera Šandora Đalskog, da su djeca krenula na nastavu, ali da završetka ulice nema. Ono što je najbitnije, ne vidimo ni da se nešto posebno radi. Ja tu cijelo ljeto prolazim svaki dan, i građani i okolni stanovnici gutaju prašinu. Ono što smo im ljeto sugerirali da barem zalijevaju tu prašinu, da se manje diže, nisu ni to činili, niti činili. Imamo drugo pitanje, je vezano za ovu temu. Sudjelujemo mi u predsjedničkim izborima. Kako biste komentirali ovu njenu kandidaturu? Pa uvijek je u demokraciji dobro da ima što više kandidata. Pa ćete možda glasati? To za koga ću glasati, mislim da je malo rano govoriti, ali Plavi grad neće sudjelovati na nacionalnim izborima, niti u predsjedničkim. Nas zanima isključivo grad Zagreb.